Dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Proslava ovogodišnjih 14. Miholjskih dana u Lovasu započela je gospodarskim forumom. Kroz brojna predavanja moglo se doznati u kojoj su mjeri predpristupni fondovi Europske unije utjecali na razvoj ruralnog gospodarstva. Primjerima dobre prakse iz Lovasa, koji unatoč krizi napreduje, želi se i ostale motivirati na apliciranje projekata prema raznim fondovima, no sve ide znatno teže od planiranog. Ured za međunarodnu suradnju Tintel zato se i uključio u organizaciju Lovačkog gospodarskog foruma. Svoje iskustva žele podijeliti s predstavnicima jedinica lokalne samouprave. Ono što u svakom trenutku ističu je važnost pisanja projekata, jer novca ima, samo se treba malo više potruditi oko nužne papirologije. U IPARD-u, gdje smo do sad imali 20 i nešto milijuna eura godišnje, da ćemo sada od 2014. imati 300 milijuna godišnje. Znači, za cijelo razdoblje mi smo imali pola od onog što ćemo imati u okviru godine. Sami projekti ovdje bili su po meni interesantni za sve, za lokalnu samoupravu, jer smo prikazali u okviru što se može napraviti komunalnom infrastrukturom. To znači kako doći do projekta, opet, znači, putem da ga neko sufinancira i na kraju taj projekt onda aplicirati da bi se dobila i gradnja. Zahvaljujući Vukovarsko-srijemskoj županiji, koja je s pola milijuna kuna financirala rekonstrukciju i obnovu područne škole u Petrovcima, stvoreni su svi potrebni uvjeti za kvalitetnu provedbu nastave. Što je sve učinjeno, te kako bi se uvjerio u ishod radova, učenike i nastavnike obišao je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Uloženo je cirka oko 500 tisuća kuna, od toga negdje 400 tisuća kuna za građevinske radove, a ostalo za opremu i nastavno sredstvo i pomagala. Meni je posebno drago kada male područne škole, bez obzira na broj učenika, dobiju uvjete za rad i za djecu i za profesore. Tako je ovdje izdvojili smo značajna sredstva da bi se uvjeti stvorili. Danas se u Hrvatskoj obilježava Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Tim povodom u Vukovaru je održan okrugli stol koji su kroz projekt uspostava podrške u socijalnom uključivanju i zapošljavanju socijalno ugroženih i marginaliziranih skupina organizirali Udruge žena Vukovaru u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. U Vinkovcima je postavljen infopult s promotivnim materijalima kako bi se građane bolje upoznalo s problematikom obiteljskog i nasilja nad ženama. Unazad, znači, ovih 8 mjeseci tijekom 2011. godine povećanje od nekih 7% u odnosu na isti period u odnosu na 2010. godinu što se tiče prekršaja i zakona o nasilju u obitelji. No međutim, evo, raduje jedna činjenica što je smanjen broj kaznenih djela iz ove iste, znači, sfere kaznenog zakona. Statistički podaci u prvih 6 mjeseci ove godine pokazuju da je ono malo u porastu, znači u odnosu na prošlu godinu je ponovo u porastu i mi sad upravo tražimo nekakve module kako bi mogli da vidimo, da predupredimo to, da li je to u pitanju ekonomska situacija. Ovim projektom smo uvidjeli da je to i veoma niska motivacija samih žena da pokrenu nešto u životu. Sport. Rukometaši iz Spačve Vinkovci u drugom su susretu premijer ligaškog natjecanja upisali pobjedu. Ovoga puta izabranici trenera Josipa Mečića gostovali su u Varaždinu gdje su nadigrali domaću momčad Varteks DiCaprija rezultatom 40:35. U susretu s velikim brojem golova najučinkovitiji u redovima Spačve bili su Marko Didić i Marko Mišić koji su postigli po 6 pogodaka. Još samo o vremenu, pretežno sunčano, uz promjenjivu naoblaku prati temperatura od 24 Celzijeva stupnja. I sutra će biti pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku. Ujutro mjestimice magla ili niski oblaci. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Lijep pozdrav!